Dobro večer, dragi gledatelji, dobro večer, pravi igrači. Ja sam mađioničar Josip još uvijek i večeras će vam moj prijatelj pokazati jedan izvanredan trik. A mene su ovdje zavezali, ja neću moći gledati trik, ali vam zato mogu najaviti. Dakle, pravi igrači, pogledajte mog prijatelja mađioničara kako izvodi trik i uživajte. Pravi igrači, ja sam malo škisnio, trik je bio odličan, ali rekli su da će mi ovdje ubaciti glavu i da će ovo pustiti, ali ja ću sad brzo pobjeći, trik je odličan bio, a mi se vidimo i sutra. Pozdrav!